PRGF Endored tehnologija znači da je to plazma bogata faktorima rasta. To je sve ono što mi imamo u vlastitom tijelu koje se aktivira prilikom neke ozljede, prilikom operacije, prilikom bilo kakve regeneracije u tkivu. Plazma bogata faktorima rasta se dobiva iz vaše krvi koja se pripremi u centrifugi i primjenjuje se sa više malih sitnih uboda, a iglice su toliko male i tanke da ih u stvari uopće ne osjetite. Specifičnost naše ordinacije je što PRGF tehnologiju koristimo i u oralnoj kirurgiji, parodontologiji, a tako i u estetskoj medicini, odnosno dermatologiji. Najvažnije je to da se nakon prve tri primjene PRGF-a, što je preporučeni tretman, on ne gubi, nego se koža nastavlja obnavljati tijekom dužeg vremena. Ja sam Inga Vučković, doktorica dentalne medicine. Ovo je moja ordinacija. Nalazimo se u ilici 191B, prvi kat. Prednosti naše ordinacije su uvođenje najnovijih tehnologija suvremene dentalne medicine. Koristimo vrhunske materijale, koristimo vrhunsku tehnologiju i educirane djelatnike. Kod nas vlada uvijek ugodna atmosfera, kako za pacijente, tako i za nas djelatnike. Dođite i uvjerite se. Naš slogan je zaboravite zagonetan osmijeh. Vidimo se!